Gdje ti je narod? Dolje ne vidim nikoga. Samo prazno naselje i brodovi. Vat se okrene. Čudne svjetlo-plave oči bez rožnice na trenutak zablistaju. Ne brini se, stari prijatelju. Zacijelo su u vodi. Ponovo je pogledao u more, te leđima okrenut progovori. Otiđite u ono naselje dolje. Malo se odmorite dok ja ne dođem. A ja ću biti brz. Baš onoga trenutka kada je Turan zaželio pitati gdje će on, ovaj se bacio sa strme litice u more. Biježe to veličanstveni skok. Elegantan i skladan, sa širom raširenim rukama i skupljenim ravnim nogama, letio je kroz zrak. Polako je dobivao odgovarajući kuc s kojim je na kraju probio plavkastu površinu. Gusto zbijeni bijeli zračni balončići formirali su se u obliku oluje pijavice, iz čijeg je vrha, odnosno dna, izletio veran okupan u bijelo prozirne kapljice zraka. Pad sa visine odmah ga je gurnuo u velike dubine gdje se i on osjetio potpuno slobodan. Nastavio je roniti kroz modrinu gledajući oko sebe i diveći se ljepoti koja mu je nedostajala. Podvodni grebeni veličine brda i planina, obrasli bujnom raznobojnom vegetacijom čija se boja sa većom dubinom pretvarala u plavu sa tisuće nijansi. Dok je plivao kroz te veličanstvene pejzaže podvodnog svijeta, na trenutke bi i zaboravio velike probleme koji su ga čekali na suhom. Znao je točno kuda i zašto ide. Zato su ti trenuci i bili samo trenuci.